Dolazimo iz Sarajeva, Vlada dolazi iz Sarajeva, održan je iz Travnika. Ja volim Travnik, prelijep grad, svaka čast na ovom dočeku i sve, super, to je to. Ali onaj, vidite kako je. Koljubić. Zovem se Mirjana Lovrinović, pomoćnik sam načelnika za opću upravu i BIZ. Ujedno sam i član organizacijskog odbora općine Travnik za obilježavanje naše velike manifestacije proslava dana općine na prvi dan proljeća. Ovom prilikom želim zahvaliti svim parovima koji su se prijavili za današnje zajedničko vjenčanje. 5 prijavljenih parova imamo, 3 para su iz naše općine Travnik, jedan mladoženja je također još iz općine Travnik, jedna mlada je iz Sarajeva i jedan par je iz Novog Travnika. Naše nastojanje je u stvari da ovu manifestaciju proširimo i na cijelu Bosnu i Hercegovinu, pa pozivam za narednu godinu sve parove koji namjeravaju zaključiti brak da nam se pridruže, da svoj najvažniji dan ovjekovječe upravo na ovom prekrasnom ambijentu tvrđavi Stari grad u Travniku, a naravno pozivamo i parove šire, dakle izvan Bosne i Hercegovine. A što je općina uradila za ove mladenice? Kakve su pogodnosti oni imali? Pa vjerujem da je za sve mladenice najbitnije prvo što smo ih oslobodili svih tereta oko prikupljanja potrebne dokumentacije. Dakle, bilo je dovoljno samo da se prijave, mi smo po službenoj dužnosti pribavili sve dokaze da mogu sklopiti brak, a onda naravno ovom prilikom se zahvaljujem i svim našim sponzorima koji su osigurali vjenčanice, usluge šminkanja, usluge frizeraja, cvjećarna je poklonila Biedermajere, općina je pripremila darove i naravno catering je osiguran danas za naše mladice. Zovem se Belegić Sabahudin, moja buduća supruga je Dženana Petak. Godinu dana smo čekali na ovo. I odrijeđe baš na ovaj. Na ovaj datum. Je li to zbog dana države ili? Da. Da. To da. Još. Svatovi i ostalo će biti? Familija, obično. Krug poroce. Imam 20 godina braka. Mladima bi preporučila da se slažu, vole. Ljubav je ipak osnovno. Poštivaju i to je to. A kako gledate na ove zajednička vjenčanja? Ovo je predivno za, kako bi vam rekla, za one koji možda ne mogu, a pruža im se prilika ovako. Predivno je da iduće godine bude još ljepše i više bračnih parova koji se vjenčaju. Ja ću vas zamoliti da ustanete. Ste spremni? Da. Poštovani mladenci, danas činite jedan od najvažnijih koraka u vašem životu. Neka vaš svaki naredni korak bude ispunjen ljubavlju, srećom, razumijevanjem i uzajamnim poštovanjem, jer bračna zajednica treba biti ognjište sklada i ljubavi. Ljubav i međusobno razumijevanje dio su vašeg zajedničkog života. Ona vam daje snagu da se u potpunosti ostvarite i dokažete kao osobe
prijatelji, sutra i roditelji i kao korisni članovi društva. Ima li prigovora na ovu moju izjavu? Može li malo glasnije? Ne! Kako nema prigovora, dužnost mi je buduće bračne partnere upoznati sa njihovim pravima i dužnostima. Sada molim sve mladoženje da dobro slušaju. Bračni partneri su ravnopravni u braku. Bračni partneri dužni su jedan drugome biti vjerni, uzajamno se poštovati i pomagati. Bračni partneri sporazumno određuju mjesto stanovanja. Bračni partneri sporazumno i ravnopravno odlučuju o rađanju i podizanju djece, o uređenju međusobnih odnosa i obavljanju poslova u bračnoj, odnosno pri porodičnoj zajednici. Pozivam prvi bračni par, Halimović Belmina i Đozo Elmu. Molim vas da priđete ovdje stolu. Da li ti, Belmine, pristaješ da sklopiš brak sa Đozo Elmom? O, da. Tako tiho. Da li Đozo Elma želi da sklopi brak sa Halimović Belminom? Da. Bravo. Ja ću vas sad zamoliti da se potpišete u knjigu da to što ste izjavili i ovjekovječimo. Pritisni! Elma! Ne radi, Demiska! Radi, radi samo. Ne radi, Demiska. Ajde, spusti ruku, dobro, digni glavu. Digni glavu, da se slikaj. Tako, Belmine. Vamo se okreni. Ovo, kad je? Belmin, nagažen sam, završio se. Jel? Neko nagažen. Odlično. Elma? Kako smo rekli Elma prezime? Čovjekova prezime. Ajmo njegovo onda ju pisat. I ovamo, Elma. Izvolite, čestitam, možete se vratiti na svoje mjesto. Danas u dogovoru sa gospođom Aidom, koja je i voditelj ovog projekta, smo pripremili kanapeće, zalogajčiće, evo za naše vjenčane parove, normalno šampanjac i jednu slatku tortu i normalno jagode, jer su tek pristigle i super izgledaju. Pa tako, evo, mi im želimo dug život, sretan brak i puno zdravlja. Češ ti? Brava! A, za tetku jedan! I u ja čudje stignem! Zlatni pir ovdje da dođete da skupa proslavim. Izvolite, sretno bilo. Hvala. Možete.